Pa da, svima ljudi. Evo nas ponovo u Croatian Games. Pita se ko je ovo? Ovo je naš 5. član, Rino. I u nedjelju će on biti u klipu opet. I nema prezimena. Ima prezimena, samo što mu je tajno prezime. Imam 8 prezimena. Zezam se. Ima prezime, samo što mu je tajno. Š ili O? Go. Ne pojma. Znaš, ali... Evo. I ovako. On će biti isto u klipu, ali u nedjelju. Okej. Zašto u nedjelju? Zašto baš u nedjelju? Zato što ćemo s njime u nedjelju snimiti bez 2015. A zašto sutra ne? I zašto sada ne? Zato što ćemo to snimati u njega. A zašto sutra ne može? Zato što sutra izlazi Minecraft PES. To ide sutra. A nije priče. Ćao!